Poštovani gledatelji, dobra večer. Više od 30 godina posvećena je zaštiti djece i njihovih prava. A Hrabri telefon, čija je utemeljiteljica, tijekom 20 godina odgovorio je na više od 200.000 dječjih poziva. Poliklinika za zaštitu djece i mladih grada Zagreba, na čijem je čelu, u svjetskim je razmjerima nositelj najbolje multidisciplinarne prakse i primjer rada s djecom. Ove godine proglašena i ženom godine za svoj dugogodišnji predani rad. Zadovoljstvo mi je u studiju pozdraviti kliničku psihologinju i psihoterapeutkinju, doktoricu Gordanu Buljan-Flander. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, doktorice Buljan-Flander, godinama upozoravate na patnju djece i da od nje ne smijemo zapravo okretati glavu. Međutim, zašto je teško i roditeljima i društvu tome pogledati na pravi način u oči? Pa ja mislim da je tu više razloga. Jedan od razloga je da mi odrasli ne želimo vidjeti da djeca pate, jer se mi bolje osjećamo ako djeca ne pate. Drugi razlog je što ako vidimo da djeca pate, moramo nešto i poduzeti. Roditelji ne žele vidjeti da su oni uzrok dječje patnje, jer roditelji često misle da je ono kako oni rade najbolje i najbolje za njihovu djecu, jer oni djeci žele najbolje. Ja uvijek kažem da ne znam nijednog roditelja koji želi zlo svom djetetu, ali znam puno roditelja koji su učinili zlo svome djetetu, a znam nažalost i puno stručnjaka koji okreću glavu od dječje patnje zato da ne bi morali nešto poduzeti. Jer ako znaju da pate, ako uoče da pate, onda ih i zakon obvezuje da nešto poduzmu, a to znači imati posla s policijom, sa sudovima, državnim odvjetništvom, a puno nam je lakše zatvoriti se u naše ambulante, naše škole, naše kancelarije, urede i pisati nalaze i držati se samo usko svoje struke, a ne dalje surađivati s policijom, državnim odvjetništvom, sudom, u krajnjoj liniji biti izložen prijetnjama onih koje prijavimo ili obavijestimo nadležne institucije o njihovim lošim postupanjima prema djeci. Koliko uopće u današnje doba, kada svi živimo dosta jedan užurban, dinamičan život, roditelji su u brizi za egzistenciju, tempo života više nije takav da zapravo imamo vremena se baviti jedni drugima, koliko zapravo roditelji uopće znaju o svojoj djeci? Pa bojim se da znaju sve manje. Čitala sam nedavno neko istraživanje da roditelji u prosjeku provedu 10 minuta dnevno sa svojom djecom, što zaista je toliko malo da ne mogu upoznati svoje dijete. Nažalost, roditelji moraju raditi po 2-3 posla da bi preživjeli, da bi osigurali egzistenciju. Djeca su prepuštena ili kompjutorima, internetu, medijima ili su prepuštena sama sebi. I onda se na kraju pitamo zašto su nam djeca sa 16-17 godina izgubljena djeca. I tu ja vidim zapravo ulogu, ne volim riječ društvo, jer društvo, svatko u društvu ima i prezime, ali institucija koje se bave djecom. I tu vidim ulogu i zdravstva, i školstva, i socijale, da se uključi u taj dio i da roditeljima pomogne u odgoju djece. Međutim, ipak je nekako najveća odgovornost na roditelju. Šta roditelj može uopće poduzeti? Kako da svoje vrijeme na neki način preraspodijeli da se posveti tom djetetu, ili je već kasno kada su te sve godine prošle? Pa ja mislim zapravo da nije nikad kasno. Čak i u adolescenciji nije kasno dati djetetu korektivno emocionalno iskustvo, pa ako nisu dali roditelji, možemo mi stručnjaci. Ja kao psiholog koji ja se dugo godina bavim djecom, zaista tvrdim, odgovorno tvrdim da u adolescenciji možemo djetetu također pomoći da izađe u zrelu, zadovoljnu, sretnu osobu. Ali što bi trebalo roditeljima? Roditeljima treba podrške. Roditeljima treba organizirati razne slobodne aktivnosti za djecu i to besplatno. Nekad smo mi imali u školi literarnu sekciju i košarku i rukomet i nogomet, glumačku. Dakle, sve to bilo besplatno u našim školama. Danas sve to danas treba platiti. To treba platiti. Djeca zapravo najviše provode vremena na internetu, odnosno na nekom virtualnom igralištu koje smo mi djeci dali. Jer naše istraživanje je pokazalo da djeca, predškolska djeca, koriste sve ukupno male ekrane 2,5 sata dnevno radnim danom, a 3,5 sata dnevno vikendom. Znači, ako su u vrtiću do 4, ako su još 2,5 sata pred malim ekranima, onda već navečer idu spavati. Još ako u međuvremenu imaju neku slobodnu aktivnost gdje ih roditelji odvedu, djeca nemaju uopće vremena za jednu nestrukturiranu igru, za druženje s prijateljima, za druženje s roditeljima. Svojedobno ste osnovali Hrabri telefon. Tada je to bilo vrlo progresivno u društvu u kojem se još uvijek misli da je batina u nekim dijelovima iz raja izašla. Kako danas o tome razmišljamo? Danas se zapravo uopće ne bavimo, čini mi se, djecom. Pa ni na takav način.
Pa neko se bavi, neko se ne bavi, ali prije 21 godinu kad sam ja osnivala Hrabri telefon, to je zaista bilo progresivno i zapravo neočekivano da uopće netko prihvati da kod nas postoje djeca koja su zlostavljana. I zato sam između ostalog i provela jedno istraživanje sa svojim suradnicama kojim sam htjela pokazati da se zlostavljanje djece i dječja patnja ne događa tamo negdje u Americi i u filmovima i emisijama Oprah Winfrey, nego da se događa i kod nas. I dobila sam zaista rezultate da je u Hrvatskoj svako peto dijete seksualno zlostavljano, da je 30% djece fizički i emocionalno zlostavljano, tako da smo mogli krenuti sa znanstvenim istraživanjima. I bilo je teško. Bilo je teško zato što, recimo, kad sam htjela jedan plakat na kojem je pisalo ako te tuku, ako te dodiruju na način da ti je neugodno ili te govore ružne riječi, nazovi taj i taj broj, nijedna škola nije htjela staviti taj plakat. Međutim, da, nijedna, jer su rekli da je to prejaki tekst. To je bilo prije 20-21 godinu. Danas sve škole imaju taj plakat, tako da evo nekako ipak su se promijenile stvari da hoćemo vidjeti. Barem u struci hoćemo vidjeti, a i neki roditelji, da djeca pate i da treba postojati mjesto gdje će se javiti. Danas je poliklinika mjesto u koje djeca mogu doći, a Hrabri telefon nema samo liniju za djecu, nego i liniju za roditelje, što smatram također jako važnim, jer roditelji su danas izgubljeni. Roditelji danas vrlo često miješaju pravo djeteta na odgoj bez batina na pravo djeteta na odgoj bez granica. Dijete ima pravo na granice. I djetetu trebamo postaviti granice, ali ne na način da ga fizički ozljeđujemo ili da ga fizički kažnjavamo. I tu roditeljima treba podrška i zato mislim da je važno da imamo i liniju za roditelje, ne samo za djecu. Meni je jako drago kad roditelji nazovu na Hrabri telefon, kad mi volonteri kažu danas sam imala puno poziva roditeljskih. Vrlo često roditelji dođu u polikliniku po savjet. Jesam li dobro postupila u ovom i onom slučaju? Ponekad mi dođe da viknem na dijete, ponekad mi dođe da dignem ruku na dijete, što da radim? Ili dijete mi u školi ne ide mu, ima loše ocjene, što da radim, kako da se ponašam? I zaista mi je važno da u našu polikliniku dolaze ne samo djeca koja su traumatizirana, nego i djeca koja imaju normalne neke razvojne probleme. Međutim, ono što je problem je da se već sad kod nas pune su nam knjige narudžbi do 12. mjeseca. Tako da mislim da bi ovakvih poliklinika trebalo biti više u cijeloj Hrvatskoj. Ovo je jedna jedina u Zagrebu. Ovo je jedna jedina u Zagrebu, u Hrvatskoj, u regiji i u Europi. Ja sam do prije 4-5 godina mislila da negdje možda u Europi postoji ovakva ustanova. Međutim, kako sam kao ekspert Vijeća Europe i ekspert na nekim europskim projektima posjećivala razne zemlje, i Britaniju, i Francusku, i Švedsku, i Norvešku, ovakvu ustanovu nema niti jedna europska zemlja. Postoje neke slične sa manje ljudi, manje profesionalaca, ali baš ovakva koja se tako sveobuhvatno na jednom mjestu bavi zaštitom djece ne postoji niti u Europi. Tako da smo zaista vrlo često primjer dobre prakse drugim europskim zemljama. Koliko je stručnih ljudi u poliklinici zaposleno? Nas je sad zaposleno 35. I zaista imamo sve struke. Imamo i psihologe, i socijalne radnike, i socijalne pedagoge, i psihijatre, i neuropedijatra. Dakle, zaista jedan i pravnika za pravnu pomoć toj tim obiteljima. Tako da zaista imamo jedan veliki multidisciplinarni tim. I ono što je važno, jer ja kad sam inicirala osnivanje poliklinike, pitala sam se što zapravo treba toj djeci od nas, a ne što nama treba od tog pojedinog djeteta, pa onda dijete ide recimo pričati u centar za socijalnu skrb, pa ide na policiju ako je zlostavljano, pa na sud, pa u jednu zdravstvenu ustanovu kod psihijatra, u drugu kod psihologa. Još se više istraumatizira. I onda se još više istraumatizira. I to je bio razlog zašto sam inicirala osnivanje ovakve ustanove, da dijete na jednom mjestu dobije svu pomoć koja mu treba, a da onda ostane u tretmanu u toj istoj ustanovi. Međutim, bez obzira eto, na dostupnost u Zagrebu hvale vrijedne poliklinike, roditelji još uvijek se na neki način i srame i stide zapravo priznati da imaju problem s djetetom ili da dijete ima problem. Zapravo smo skloni to zataškavati, kao da je to neka vrsta stigme. Pa neki roditelji ako traže odgojni savjet ili vide da dijete ima problem, se boje da ne budu oni procijenjeni kao loši roditelji ili kao netko tko nije nešto dobro napravio prema svom djetetu.
I nekako mislim da je važno da roditelji znaju da ako traže stručnu pomoć i stručni savjet, kao što traže stručnu pomoć kad dijete slomi ruku, slomi nogu ili ima upalu sinusa, da isto tako mogu tražiti bez srama stručnu pomoć i u odgoju. Jer naravno, zašto bi mi sve o odgoju znali? Ja sam isto doma samo mama i sigurno kao mama sam pogriješila jer nisam doma psiholog, ne mogu biti psiholog. Znanja mi pomažu, ali mi ne pomažu na način da mogu biti samo stručnjak. I nikad ne treba nam biti neugodno tražiti stručnu pomoć niti psihologa, niti dječjeg psihijatra. I meni se čini da su ipak stvari promijenile na bolje. Nekad su mi znali dolaziti ljudi iz Dubrovnika i Splita, koliko god su imali dole psihologa, da ne bi netko vidio da idu psihologu ili dječjem psihijatru. Danas je ipak sve manja ta stigma i to mi je drago. Odlično. Evo, predlažem da sada pogledamo vaš profesionalni put i zapravo kako je sve to skupa nastalo od hrabrog telefona do poliklinike. Dakle, vaš CV, da vidimo kako je izgledala ta borba za prava djeteta. Profesoricu Buljan Flander sam upoznala negdje 1990. To je bilo u jedno nesretno vrijeme radi toga što je počeo rat. I Klaićeva bolnica je bila mjesto gdje su se uglavnom djeca koja su bila i prognana i izbjegla dolazila na pregled. Tu je počela naša suradnja. I ne samo u bolnici, nego smo radile i po kampovima. Radili smo sa djecom koja su bila smještena, dakle, u okruženju Zagreba ili u Zagrebu po školama. Radili smo s njihovim roditeljima, obiteljima. Mi apsolutno nismo bili ni navikli, niti znali čuvati sebe. Znate, ima neka istraživanja koja su pokazala da u odnosu dvoje ljudi, gdje je jedan terapeut, drugi pacijent, i kod jednog i kod drugog dolazi do promjena i psihološki, a danas znamo i moždanih, jel? Da sve ostavlja tragove i na našoj memoriji, kad radimo s njima i na našem načinu razmišljanja, kao što mi utječemo na one s kojima radimo. Ne vidim promjene, osim da se više angažirala, pa sam pitala kad buš više prestala, da se malo zbroji. Mislim, ja osobno mislim da još uvijek preveliki teret nosi ona i da bi to trebala malo rasteretiti se. Ja moram reći da je profesorica Buljan Flander završila 7-godišnju edukaciju. Tu sam išla i ja s njom, još neki ljudi, ali u kontinuitetu. To Mental Health Alliance organizirala u Budimpešti. Baš kako pomoći i kako prepoznati zlostavljenu i zanemarenu djecu. Što je kod nas bilo tada gotovo nepoznato. Jer profesorica Buljan Flander zaista imala energiju da to onda prenese i ovdje. Možda je bila prva koja onako glasno progovorila o tim problemima i na koncu i postali smo prepoznatiji po tome u Hrvatskoj zahvaljujući njoj, jer je Hrvatska negdje pod njezinim utjecajem, pa se osnovao Hrabri telefon, pa se kasnije osnovala Poliklinika za zaštitu djece grada Zagreba koja se bavi takvom djecom. I negdje Hrvatska koja je bila negdje na Balkanu, takva kakva je bila, da je jedanput postala vrlo prepoznatljiva baš po pristupima toj zlostavljanoj i zanemarenoj djeci. Ona je postala zapravo i ekspert u Europi vezano uz to osvješćivanje što zapravo zlostavljanje, posebice seksualno zlostavljanje, ali nije samo ono, nego i emocionalno i fizičko i zanemarivanje, zapravo znači za djecu. I mislim da je tu, meni se čini, jedan od njezinih najvećih pozitivnih rezultata. Evo, doktorica Buljan Flander, vi i doktorica, profesorica Hercigona Kocijan, bili ste pioniri praktički u ovome. Koliko danas imamo infrastrukturu za ovu važnu temu zaštite djece? Ima li svaka škola psihologa, svaki vrtić? To je nekad bilo zapravo praksa. Nažalost, nema. Mi smo nekad imali puno više savjetovališta. Mi smo nekad, ja sam radila u Klaićevoj bolnici sa 5 godina, imali sistematske preglede djece gdje bismo otkrili rizične obitelji, rizičnu djecu i onda zapravo zaista bi to bila rano prepoznavanje i rana intervencija. Danas u vrtićima još koliko toliko imamo psihologa koji mogu pokriti potrebe vrtićke djece, ali u školama apsolutno nemamo dovoljno psihologa. I ono što meni grozno začudi da ponekad ako ima pedagoga, škola kaže onda neće
ćemo zaposliti psihologa. I kad bismo imali psihologe na osnovnim školama koji bi pomagali i nastavnicima kako se ponašati u slučajima bulinga, nasilja i djece prema njima i međuvršnjačkog nasilja, onda bi mi u zdravstvu imali manje pacijenata i manje te djece. Znači, jako bi bilo važno da imamo što više savjetovališta za roditelje, što više psihologa u vrtićima, školama. Dakle, već da psiholozi budu na prvoj liniji fronte. I da, kao neka vrsta preventive. Kao vrsta preventive. U krajnjoj liniji, ako to gledamo ekonomski, to bi nam se bolje i ekonomski isplatilo, jer sutra bi imali djecu koja su zdravija i ne bi morali plaćati dane bolovanja, tretmane, terapije njima kad budu odrasli ljudi. U budućnosti. Da, u budućnosti, da. Međutim, sve više je zapravo tog i vršnjačkog nasilja, bulinga, odnosno djeca su danas i na internetu, tu su isto također izložena i vrijeđanju na društvenim mrežama. Govori se o uvođenju zaštitara u škole zbog agresivne djece, a nemamo psihologa. Kako se zapravo nosimo sa tim ovovremenskim oblicima nasilja? Pa ja bih najprije rekla ovo što ste vi spomenuli je da štedimo na djeci i to nije dobro. Jer koliko danas štedimo, tako će nam se sutra loše to vratiti. Mislim da je to područje gdje najmanje treba štediti. Ja se sjećam 2008. kad su se počeli ukidati neki preventivni programi, mi smo kao poliklinika pisali otvoreno pismo vladi i javnosti da molimo da se ne štedi na djeci, jer je to nešto u što zaista djeca su neko u koga treba ulagati. Bullying je sve rašireniji, posebno sad sa mogućnošću, dakle, novog elektroničkog nasilja preko interneta, jer djeca misle da su anonimna, da ih se ne može otkriti. Djeca zapravo i ne znaju koje su posljedice kad oni krenu vrijeđati, ismijavati ili izolirati neko dijete na društvenim mrežama, jer oni su zapravo šta dijete od 12, 13, 14 godina ne zna kako, koju štetu može napraviti tom djetetu koje ali bulira. Ali odakle taj poriv djeteta od 12-13 godina da bude tako okrutno? Pa nauči od nas. Mi zapravo djeci nudimo nasilne heroje. Dijete koje je nasilno dobije naslovnicu. Ljudi koji su nasilni dobiju naslovnicu. A dijete koje je pobijedilo u nekom natjecanju iz matematike dobije na 64. stranici 3 retka. Dakle, mi djeci nudimo nasilne heroje. Curicama nudimo seksualizirane heroje. I onda se pitamo zašto su nam takva djeca. Ono što i mi ponudimo, djeca će uzeti. Djeca imitiraju nas, mi smo i model. Ako danas mame stavljaju svoje seksualizirane fotografije na Facebook, kako će onda reći curici nemojte staviti? I kad radim s djecom, puno više mi djece traži da neka roditeljima postavimo pravila kako će se ponašati na Facebooku, nego što roditelji traže da postavimo djeci pravila. Puno djece me moli, moli vas tetagoga, recite mami da ne stavlja moje slike na Facebook, jer ako krenemo stavljati dječje slike u ranoj dobi na Facebook, zapravo mi formiramo njihov identitet. Mi im dajemo identitet kakav mi želimo da oni imaju i ne damo tom djetetu da razvija poslije svoj identitet. Ili ako stavimo na Facebook sliku djeteta koje plaće jer je dobilo jedinicu iz matematike, to je zapravo otvaranje mogućnosti nekoj drugoj djeci da mu se rugaju zbog toga. Dakle, i mi odrasli trebamo biti model ponašanja toj djeci. Ali interesantno da djeca i zamjeraju roditeljima njihovo ponašanje na društvenim mrežama. Da, da, jako često. Baš to često čujem. Jer uvijek roditeljima kažem postavite djeci pravila. 75% roditelja nema pravila korištenja interneta, Facebooka i društvenih mreža. A istraživanje koje smo mi provodili, jer mi između ostalog se bavimo istraživanjima i publiciranjem znanstvenih radova na tu temu, je pokazalo da djeca koja nemaju pravila korištenja Facebooka i interneta su puno češće u riziku da budu i počinitelji nasilja preko interneta i da doživljavaju nasilje. Tako da treba i roditeljima podrška i tu bi opet bila uloga školskih psihologa, vrtićkih psihologa i mislim da prevencija treba početi već u vrtiću. Jer djeca koriste pametne telefone već u vrtiću. To je naše istraživanje pokazalo da jedan značajan broj djece ispod 6 godina ima svoje telefone. Što se ja ne slažem s tim. Mislim da im stvarno ne trebaju telefoni, ali roditelji ako su im već dali pametne telefone, onda ih treba naučiti kako ih pametno i koristiti. Koje je nekako najrizičnije doba u tom odrastanju? Je li to rano djetinjstvo, pubertet? Što je recimo u odgojnom smislu najzahtjevnije? Pa ljudi često misle da je to pubertet zato što je roditeljima u pubertetu kad krenu faze pobune, kad krenu igre moći, kad dijete misli da je ono najpametnije na svijetu, roditeljima je najteže, pa onda roditelji misle da je to najkritičnije.
Ali najvažnije su prve 2-3 godine života kada dijete stvara sliku o sebi i sliku svijeta oko sebe. I ako smo mi kao roditelji u te prve 3 godine djetetu emocionalno dostupni, kad dijete pruži rukice pa ga uzmemo, a ako dijete gleda na našem licu jel ga vidimo, jel mu se smijemo kad se ono nasmiješi, onda smo mi emocionalno dostupni tom djetetu i ono razvija sliku o sebi, ja sam vrijedan mamine i tatine ljubavi i pažnje. Teško je uopće vjerovati da u toj ranoj dobi postoje roditelji koji su ravnodušni ili nezainteresirani. Pa, kad su tako mala, slatka djeca. Postoje roditelji koji imaju izbjegavajuću i sami koji imaju izbjegavajuću privrženost pa ne znaju što bi s tim djetetom. Ili ako se sjećate naših baka koje su rekle nemoj uzeti dijete na ruke jer ćeš ga naviknuti na ruke, razmazit ćeš ga. Nećeš dijete razmaziti ako mu zadovoljiš potrebu za fizičkim kontaktom. Razmazit ćeš ga ako umjesto njega čitaš lektiru i ako umjesto njega pišeš zadaću. Tako da ako te prve 3 godine smo emocionalno dostupni djeci, onda ono, to dijete razvija sliku ja sam vrijedan i svijet oko mene će biti tu kad ga ja budem trebala. I to je zapravo baza i temelj za sve kasnije odnose. I tu je kao da gradite kuću koja ima čvrste temelje, poslije možete gore graditi katove kakve god hoćete, kuća se na potres neće srušiti. Ali ako temelj nije dobar, možete imati najljepše katove, najljepše apartmane, najljepši namještaj, ali temelj će se jako lako urušiti s nekim krizama. Je li prevelika disciplina štetna za razvoj djeteta kao i prevelika razmaženost? Jest. Je tu neka zlatna sredina? Kako da, se tu postavi? Najteže je naći ravnotežu, a najvažnije je naći tu ravnotežu. Danas često roditelji kažu ja ne mogu odgajati dijete zato što ga ne mogu tući. Ljudi, kad kažemo disciplina i kad ih pitate šta je to disciplina, mnogi će reći to je udaranje djeteta, discipliniranje djeteta kaznama. Discipliniranje je zapravo vodstvo kroz odgoj. Dijete ima pravo na granice, dijete ima pravo da ga mi vodimo kroz odgoj i da mu postavimo granice i da tražimo da se te granice poštuju. Ali ne kroz fizičko kažnjavanje i kroz nasilje. Dakle, roditeljima je zadatak da postave djetetu granice. I naravno da je teško naći ravnotežu između discipliniranja i popuštanja i da je teško naći ravnotežu između zaštićivanja djeteta i davanja slobode i autonomije djetetu. Ali nekako ako slijedimo to dijete, ako zaista ga vidimo i ako slušamo što to dijete govori i kako se ponašamo, mislim da nećemo pogriješiti. Jednom sam pročitala jednu sjajnu rečenicu, evo ne znam što vi mislite o njoj. Jedan psiholog je rekao, sve što napravite umjesto svog djeteta, napravili ste protiv svog djeteta. Da, to je razmaženost kad radite umjesto njega. Ja stvarno dugo radim i imam puno djece i roditelja. Puno roditelja s djetetom u 7. 8. razredu piše zadaću umjesto djeteta. Opravdavaju mu sate koje mu ne trebaju opravdati. Bude dijete u srednjoj školi da ide u školu. Znači, ne daju mu da razvije svoju vlastitu odgovornost. Jer nije nam cilj da razvije odgovornost samo da kaže teti dobar dan. Ali ako se dijete neće probuditi, ako ga mi ne probudimo. Neka dobije neopravdani sat, neka snosi konsekvence. Neka snosi konsekvence toga što nije došlo na prvi sat. Iako je relaksirano s tim konsekvencama jer nema posljedice nikakve, šta ćemo onda? Onda potražimo stručnu pomoć da vidimo gdje je problem. Da. Ta adolescencija, ona je zapravo nekako najburnija za roditelje. Te burne adolescencije su nekako najprisutnije. Zapravo ne poznam roditelja koji se bar u nekom dijelu nije tužio na pubertet. U čemu je problem? Roditelji žele da se djeca mijenjaju, a zapravo mogu li djeca uopće proći bez tih burnih reakcija u tom periodu? Pa njihov je zadatak da se sa 12-13 godina bune i njihov je zadatak da pokažu nama odraslima ja mogu biti drugačiji nego svi vi. Njihov je zadatak da nose frizure tad koje se nama neće sviđati, da se oblače na način koji se nama ne sviđa. A mi ne trebamo s njima u toj situaciji biti prijatelji pa se sad i mi oblačiti kao i oni jer onda će oni ići i dalje. Jer oni stalno žele pokazati ja mogu biti drugačiji. I to im treba dozvoliti da eksperimentiraju u jednoj obiteljskoj sigurnosti. Oni eksperimentiraju s različitim identitetima. Pa će jedan dan cura nositi jako visoke štikle, drugi dan, za mjesec dana će nositi martensice, pa će onda za mjesec dana se identificirati s nekom glumicom. Dakle, jako je bitno da negdje to bude u sigurnosti obitelji, u nekoj ljubavi i poštivanju i dignitetu i jedne i druge strane. Jer kad govorimo šta bi bilo umijeće odgoja, mislim da je zapravo jednom rečenicom možemo reći da je dobro odgojiti dijete da i roditeljski i djetetov dignitet ostane sačuvan.
Hvala lijepo rečeno. Vi unutar poliklinike imate odbor za mlade i odbor za djecu. To su dakle djeca koja su u nekoj fazi ili sudjelovala u radu poliklinike ili trebala pomoć stručnih ljudi unutar poliklinike. I neka koja nisu uopće bila u poliklinici. I neka koja nisu bila, ali su recimo empatična i zainteresirana za rad sa drugom djecom. I zapravo od njih dobijete nekako najbolji feedback o čemu se tu radi. Vrlo jedan interesantan film su napravili o adolescenciji i njenim mukama, da tako kažem, pa predlažem da pogledamo pa ćemo nastaviti. Evo, doktorice Flander, vrlo dramatičan film. Zaista kreativno su to napravili, iako su to teške rečenice i teške emocije, neke možda i proživljene, neke koje su samo čuli od druge djece. Vidjeli smo tu ima i iskustava zlostavljene djece, djece iz brakorazvodnih parnica. Koje su najteže priče? Pa teško je zapravo odrediti koje su najteže priče i ova djeca, koliko god ne govore o svojim iskustvima, su zapravo krasno, zaista krasno izrazila koja sve djeca dolaze k nama i razne muke i izazove adolescencije. Ponekad mi je najteža priča djeteta iz visokokonfliktnog razvoda koje živi godinama u ratnoj zoni između dvoje roditelja i kojega nema, kojega roditelji uopće ne vide u međusobnoj borbi, međusobnim obračunima. Jer je to dijete na koje sustav ne obrati pažnju i pusti ga da bude samo u toj cijeloj priči i u toj takozvanoj ratnoj zoni. Seksualno zlostavljano dijete, to su stvarno užasne priče, teške priče, ali društvo je ipak postalo osjetljivo na tu temu i ipak se trudimo zaštititi tu djecu. Iako nekad sudski procesi traju po 3, 4, 5 godina i to dijete čeka na neku pravdu, na neku presudu da se pokaže da nije ono krivo. I zaista bi trebali ti slučajevi kraće trajati, ali puno je drugačije nego što je bilo prije 15-20 godina, da ne bi bilo sve depresivno.
puno smo bolji u tom dijelu. I sad mi se čini važnim da mi kao društvo i sve institucije koje se bave djecom počnemo štititi i tu djecu iz visokokonfliktnih razvoda, jer ih je jako puno. Svaki treći brak se razvodi, a 30% je visokokonfliktnih gdje djeca zaista, zaista pate, jer roditelji u svojoj u međusobnoj borbi zapravo zaborave na svoju roditeljsku ulogu. Što je sa zlostavljanjem? Dakle, ako je dijete svjedok zlostavljanja u obitelji, ako je samo zlostavljano, kako se ono u budućnosti ponaša, ili ono potencijalni zlostavljač? Svakako su ta djeca rizičnije da budu ili žrtve zlostavljanja ili da i oni kasnije se nasilno, odnosno zlostavljajuće ponašaju prema drugima. Međutim, to nije nužno tako, jer neka djeca idu u terapiju, neka djeca uđu u dobre emocionalne veze. Dakle, postoje neki drugi protektivni faktori koji ih štite da oni ne nastave tim putem. I kad su se radila istraživanja na onima koji danas seksualno zlostavljaju djecu, pokazalo se da je 60-70% njih seksualno zlostavljano u djetinjstvu, ali kad su pratili djecu koja su zlostavljana, koliko njih postaju u odrasloj dobi zlostavljači, tek 30% njih postane. Znači, nije nužno da netko tko je zlostavljan nastavi tim putem. Međutim, to su teške povrede zapravo djeteta. Može li ikad dijete zaboraviti takvu jednu traumu, takvu jednu dramu koju je doživjela? I da li će to kasnije u budućnosti imati posljedice? Je li neminovna, recimo, ipak nekakva psihoterapija dugogodišnja? Ja sam radila s puno djece. Radila sam što ovdje, što vani, s barem 1500 samo seksualno zlostavljane djece i puno sam ih imala u terapiji. Zaista sjajno, sjajno znaju proraditi svoje traume i izaći u zdrave, zrele, sjajne osobe. Nekad im pomogne terapija, nekad im pomogne razumijevanje okoline. Ono što je najvažnije je da to ne drže u sebi, nego da nekad negdje s nekim podijele. Jer dokle god drže u sebi, dotle misle da su on možda oni krivi, da su možda oni odgovorni. Znalo mi se dogoditi da me nazovu gospođe od 70-80 godina i reći: znam da se time bavite. Ja želim s vama podijeliti što sam doživjela kad sam imala 6-7-8 godina. Da, imala sam jednu baku koja me nazvala na telefon iz Njemačke. I rekla je: prije nego što umrem, samo da kažem da me je deda seksualno zlostavljao od 5. do 9. godine. Nikad se nisam usudila nikome reći i želim prije nego što umrem da nekome kažem što sam proživljavala. Koliko je važno da zapravo negdje to daju van i da negdje izađe iz njih. Tako da ta djeca znaju biti stvarno jako se lijepo oporaviti. Danas djeca koja su bila moja djeca, koja su kod mene dolazila, već imaju svoju djecu. Dođu mi pokazati svoju djecu, savjetovati se odgoju i reći mi sve ono što sam kod vas čula i naučila, sad mi pomogne u radu s mojom djecom. Zovu me na krizme, na krstitke svoje djece, donesu svadbene kolače i vidim da su to zapravo sjajne mame i sjajni tate. Predlažem da pogledamo reportažu koju smo snimili u vašoj poliklinici u centru Zagreba za zaštitu djece i mladeži, koja je zaista jedno mjesto i za one sa najtežim dramama, ali i za one koji trebaju poneki savjet u toj kompliciranoj priči kao što je odgoj. Evo, pogledajmo. Sasvim slučajno saznala sam da je moje dijete zlostavljeno i kada sam pokušala s njom o tome razgovarati, vratila su mi se sjećanja na zlostavljanje koje sam ja proživjela u ranom djetinjstvu od iste osobe. Od trenutka od kad sam ja saznala što se s mojim djetetom dogodilo, do trena kad je zlostavljač završio u zatvoru, prošlo je više od 8 godina. Sve to vrijeme je doktorica Buljan bila ta koja sam se mogla obratiti u svakom trenutku, u danju i noći, za savjet, za uputstvo, za razgovor, i to mi je pomoglo da sam uspjela sačuvati zdrav razum i da me to sve skupa nije... da me to sve skupa nije uništilo.
Dobar dan, dobili ste hrabri telefon. Kako vam mogu pomoći? Kada je 97. profesorica Buljan Flander radila u Klaićevu, je zapravo primijetila da djeca i roditelji nemaju neko mjesto gdje se mogu obratiti i pričati o nekim bolnim temama kao što su zlostavljanje i zanemarivanje. I zapravo je hrabri telefon bila prva stvar koju ona napravila kako bi pomogla toj djeci i roditeljima. Hrabri je 20 godina kasnije sada mjesto za svu djecu i roditelje, ne samo za one koji doživljavaju nasilje. Ovdje u prostoru Poliklinike za zaštitu djece i mladih grada Zagreba, koja je nastala kao jedan od projekata koji je slijedio Hrabri telefon. Poliklinika za zaštitu djece i mladih grada Zagreba je zdravstvena ustanova u koju se dolazi putem liječničke uputnice. Ono što je važno da dijete zapravo pod jednim krovom dobije pomoć različitih stručnjaka, koji od njih će biti uključen, ovisi naravno o potrebama svakog djeteta i razlogu zbog kojeg se obraća. Sad je prošlo 20 godina. To vrijeme je imala doktorica Buljan grupu za žene koje su bile zlostavljene, znači terapija kod nje. Kćer je u isto vrijeme bila uključena u terapiju što grupnu, što individualnu. Razgovori i to da su nas razumjeli, da su nam vjerovali prije svega, jer to je najteže kad nekome tako nešto kažeš, onda je nevjerica. Ona je danas žena, majka i mislim da smo uspjeli se izvući i spasiti. Stručnjaci zaposleni u poliklinici našoj koriste različite pristupe sukladno svojim edukacijama, psihodinamski, kognitivno-behavioralni, geštalt, integrativni. Počeli smo s radom dnevne bolnice. U rad smo uveli i terapijske pse na koje djeca i mladi jako dobro reagiraju. Danas su prisutni Švrčo i Evi. To su obučeni psi koji rade u poliklinici sa djecom i svim onima koji zapravo dolaze po pomoć kao pratnja. To znači da je pas nadopuna dijagnostičkim terapijskim oblicima, dakle on aktivno sudjeluje u dijagnostičkom i terapijskom postupku. Meni iznimno pomaže u logopedskom radu. Psi prepoznaju tko je pod traumom. I onda daje suport, dakle kao što Šurč ovog trenutka daje suport meni. I onog trenutka kada više nije potrebno, dakle onda prestaje sa aktivnošću i dakle pas se povlači, leži, spava. U nas u odboru mladih ima petero. Naše druženje izgleda tako da se mi u stvari okupimo. Odaberemo neku temu koju ćemo obrađivati, za koju ćemo se zalagati. Do sad smo snimali film ovoga koji se bazira na vršnjačkom nasilju. Najviše pomažemo djeci i adolescentima da se lakše bore sa svojim problemima i pomažemo njihovim roditeljima da ih lakše shvaćaju, da im mogu lakše pomoći. Naša ravnateljica je zapravo onako jedan odličan vođa. Ja je nikad nisam vidio bez smješka na licu. Zaista iz vlastitog iskustva znam koliko je bila spremna pomoći, što sa savjetom, što sa najobičnijim razgovorom u neko gluho doba noći. Uvijek sam se zapravo divila njenoj spremnosti za tim da nesebično dijeli sva svoja znanja i iskustva. Imamo veliku podršku od nje u smislu edukacija, supervizija, vlastitih terapija, sve ono što nama zapravo pomaže u našem poslu da ga odradimo što bolje, što profesionalnije i da zapravo i mi budemo onako i zadovoljni i zdravi ljudi koji rade ovo što rade. Evo, doktorice Buljan Flander, doista lijepa slika iz poliklinike. Imate čak i terapijske peseke, pse imate. Da, šta da. Oni, na koji način psi mogu recimo traumatiziranom djetetu olakšati? O čemu se radi? Terapijski psi su zapravo psi od naše logopedice koja ih je počela najprije koristiti u svom logopedskom radu. Koristimo ih i u dnevnoj bolnici s djecom koja dakle, dolaze svaki dan ili svaki drugi dan.
Ja ih koristim u radu sa seksualno zlostavljanom djecom, koristim ih u forenzičnom intervju sa seksualno zlostavljanom djecom i u razgovoru s djecom iz visokokonfliktnih razvoda, jer mi psi služe da se dijete opusti. Uh-huh. I kad dijete dođe, recimo koje je inducirano tate ili od mame, da kaže ja sam ti došla reći da više nikad ne želim vidjeti svoga tatu ili svoju mamu, uh-huh. onda ja kažem ok, ajdemo sad malo se poigrati sa psom najprije, pa ćemo poslije razgovarati. Tako da dijete onda postane ponovo dijete, mm-hmm. prestane biti osoba koja je došla izrecitirati nešto što je, za što je dobilo nalog od roditelja. A kod seksualno zlostavljene djece mi je to jako korisno, jer djeca uz psa naravno smanjuje im se stres. Mm-hmm. A što se više smanjuje stres, dijete više može govoriti onda o svojoj traumi. A psi nepogrešivo osjete koje dijete ga treba. Uh-huh. I nepogrešivo zna kojem će djetetu prići i sjesti se uz njegove nogice. Kada, recimo, imaju više djece? Kad je više djece, pas će odmah zapravo obići će svu djecu i sjest će uz nogice djeteta koje mu zaista najviše treba pomoć. Ili interesantno, kad kroz hodnik prolaze psi, nekad neće otići djetetu, odu roditelju. Uh-huh. Znači da tom roditelju očito, da je taj roditelj više pod stresom, više anksiozan u tom momentu nego njegovo dijete. To je nevjerojatno. Da, da. Koliko je djece do sada dobilo pomoć svih ovih godina u vašoj? Pa evo, poliklinika postoji 15 godina. Dakle, mi zapravo smo negdje u adolescenciji po godinama. Prošlo je 17.000 djece i njihovih obitelji kroz ovu polikliniku. Ja sam zaista ponosna da ovakva ustanova postoji, da djeca imaju gdje doći. I mogu reći da se smatram i sretnom osobom, jer se moj san ostvario. Kad sam radila u Klaićevoj bolnici, stvarno sam mislila bilo bi divno da postoji jedno mjesto gdje mogu doći traumatizirana djeca i da dobiju pomoć na jednome mjestu. Tako da mislim da je to velika stvar za našu djecu, ne samo iz Zagreba, jer 50% naše djece je iz drugih dijelova Hrvatske. I dobro je, oni mogu doći na dijagnostiku, ali nije baš zgodno da dolaze na tretman, jer nije iz Dubrovnika lako dolaziti jednom tjedno na tretman. I zato bi bilo važno da imamo osjetljivosti i razumijevanja koliko je takva ustanova važna, pa da se otvori i u nekim drugim gradovima u Hrvatskoj. Ovdje je grad Zagreb dosta pomogao. Grad Zagreb je vlasnik i osnivač. Mi smo unutar ministarstva, odnosno HZZO-a, sve usluge su na uputnicu, a vlasnik i osnivač je grad Zagreb. Predlažem da pogledamo nekoliko fotografija koje i svjedoče zapravo o ugledu koji poliklinika ima. Evo, ovo je zapravo tim, je li tako? Da, ovo je naš tim, 35 uh-huh. ljudi. Uh-huh. Što su sve po struci? Psiholozi, psihijatri, socijalni radnici, socijalni pedagozi, neuropedijatar, uh-huh. logoped. Dakle, jedan jak i snažni multidisciplinarni tim. Uh-huh. Aha, ove godine, evo, da i to kažemo, već smo rekli u najavi, dobili ste nagradu Žena godine, časopisa Zaposlena. Da. Što vam ta nagrada znači? Pa meni je svakako važno da se prepoznao i priznao moj rad, ali mi čak više znači da se toliko društvo promijenilo da se danas dobiva nagrada za ovakav rad. Dakle, ne za rad neki koji se odnosi na odrasle, koji se odnosi na neku inovaciju, nego baš za rad s djecom, jer prije 20 godina o tome se nije smjelo govoriti kod nas. Nije se uopće puno o tome govorilo, a danas ne samo da se o tome govori, nego se i dobivaju nagrade za tu temu. Ovo su moje kćeri i moja mama. Kćeri su također u poslu s djecom. Jesu. Starija kćer Ivana je pravnica, ona je zamjenica dječje pravobraniteljice, uh-huh. a mlađa kćer Mija je psihologinja u Suvagu. Uh-huh. I imamo i psa koji je terapijski pas, pa eto i on se bavi. Znači svi se bavite djecom, krenuli su vašim stopama, da, krasno. Da. Ovo je nakon ručka sa švedskom kraljicom, evo vidite tu je kraljica uh-huh. Silvija, koja je mene i ljude iz Norveške, kolege iz Norveške i Švedske pozvala na ručak, uh-huh. jer ih je jako zanimalo baš kakav je naš model zaštite djece. Uh-huh. I što mi je ostalo interesantno, kad sam držala predavanje, ona je zapisivala. Uh-huh. Kraljica je zapisivala Kraljica vaše je zapisivala na temu kako se financiramo. Baš sam pogledala šta zapisuje kad sam pričala kako se financiramo. Očito je to bilo interesantno. A uh-huh. financiramo se dijelom kroz HZZO na uputnicu, a jedan dio paušala imamo od grada Zagreba, što uh-huh. smo zaista zahvalni gradu na podršci. Uh-huh.
Evo, još jedna okrunjena glava. Da, ovaj razgovor sa princom Charlesom. Odnosno, ne, princ Charles je ovo. Da, da, sa princom Charlesom. Kad su bili princ Charles i Camilla kod predsjednice, onda sam bila pozvana, s obzirom da se oni bave upravo zaštitom zlostavljane djece. Evo, vidjeli smo, zapravo čini se da je sav vaš život profesionalni, ali i privatni posvećen. Evo i vaše kćere su u ovom poslu brizi i zaštiti djece. Imate li neki hobi uopće? Imate li nešto što je mimo ovog što radite, a da vas onako relaksira, da je to neki baš... Imam. Iako se ja smatram sretnom osobom jer živim to što radim i radim to što živim. Ne idem doma u 4 sata i da više ne razmišljam o poslu. Veseli me sve to. Volim planinariti, volim ići na trening. Puno se družim s prijateljima. Uvijek nađem barem pola sata da popijemo kavu, da odemo na ručak. Odem često u Dubrovnik. Mama mi je u Dubrovniku još. Imam puno prijatelja iz gimnazije. I to je neko vrijeme kada ne radim puno. Evo, mi smo i vaše prijatelje koji su vam zapravo i u poslu suradnici pitali onako nekoliko riječi o vama iz nekog drugog rakursa, pa sad pogledajmo našu rubriku Dvogled. Gordanu sam upoznala na prvoj godini fakulteta. Ona je došla iz Dubrovnika, ja sam došla iz Osijeka, u veliki grad, u neki novi svijet. Gordanu sam upoznala, pa ja mislim jedno 20 godina, u profesionalnom miljeu. Prvo sam čula snažni dubrovački naglasak i jedan onako snažni glas. Onda sam se okrenula i vidjela kovrčavu, divlju kosu i spojila to u Gogu. Prvi dojam je bio vrlo ekspresivan. Onako kako moja Goga i je. Dominantna, snažna, energična. Kasnije što se pokazalo da je odani, lojalni prijatelj. Mnogima da ruku u nevolji na jedan svoj vrlo diskretan i na tihi način. I nikad joj nije problem uzeti telefon i za nepoznate ljude nazvati i moliti pomoć. Mislim da je to jedna od njezinih najvećih vrlina. Ima jako puno smisla za samo humor. Zna se šaliti sa sobom, sa svojim životnim situacijama, tako da je s njom u društvu uvijek lijepo, veselo, bogato. Gordana je izvana, kao što sam je upoznala prvi put, lavica. Ali je, Goga je lavica. Ženstvena lavica. A to je u osnovnom i po horoskopskom znaku. Goga je iznutra ustrojena kao staroljetni hrast. Gordana je iznutra kao lavica, jer u sebi spaja borbenost, hrabrost, nježnost i brižnost. Divim se Goginoj hrabrosti. Profesionalni dio je ovaj dio gdje ona ima viziju, ima upornost da je ostvari i tome se zaista divim. A osobno se divim kao mami. Nju treba vidjeti s njenim čerkama, to je užitak. Goga zna živcirati. Kad više brine o drugima nego o sebi. Nekad svojim izričajem, a onda shvatite zbog čega je to. Dječju psihologu je odabrala sigurno zato što je prava lavica koja brine za mladunčad. Zapravo ja ni ne znam šta bi drugo bila Goga da nije dječji psiholog. Djeca su za nju najveća odgovornost. Djeca su za Gogu sve. Kad oblikujete djecu, onda na djeci sve ostavljate. Za Gogu je najveća sreća kad može neke stvari promijeniti i kada vidi plodove zapravo svoga rada. Najveća sreća je da njena osobnost ostane i privatnost osobna. Za moju Gogu je najveća tuga kada su ljudi i okolina bešćutni. Ona se nije još naučila da ima bešćutnih ljudi, neosjetljivih ljudi, grubih ljudi. Kad je Gogi u životu teško, ona vam uđe na kratko u sebe, rekupera se, kako bi rekli Dalmatinci. Ona se kao ptica Feniks obnovi i ide dalje. Da Gogi zlatna ribica može ispuniti 3 želje. Mislim da bi Goga tražila da se nekom drugom ispune te 3 želje. A onda bi svoje želje nekako riješila sama. Njezina upornost je kao upornost rijeke, nekad divlje, brze, nekada široke, duboke, ali uvijek snažne. Kao upornost vode koja uvijek nađe svoj put. Kad bi bila lik iz bajke, Goga bi definitivno bila Wonder Woman. Nadam se da svi gledaju ovaj film, to bi bila Goga. Hrabra Amazonka. Sena ratnica. A to nije bajka.
Gordana je u svom filmu. Goga je samo u svom filmu. To je film GBF osobno. Zove se film Goga. U tom filmu bi je glumila glumica za koju bi ona procijenila da može prikazati svu njenu složenost, ali bez sladunjavosti i patetike. Meryl Streep. Zato što je dovoljno ženstvena, istovremeno vrlo seksepilna. Zato što ima glavu s kojom mislim, koji je naša Goga. Nit vodilja je moje Goge, uvijek moraš ići napred. A tko ću to ako ne ja i kad ću to ako ne sad? To je nit vodilja Goge. Evo, čuli smo od vaših prijateljica, također stručnih osoba, liječnica, da niste psihologica, bili bi učiteljica. Svakako su djeca neka vaša tema. Da, ja sam od uvijek znala da se želim baviti djecom. Uh-huh. I zato smatram da sam sretna osoba jer mi se ostvarila ta želja. Ono što uvijek sam mislila i kad sam imala 7-8 godina, da kad sam se igrala s tom djecom, uvijek sam htjela nekako toj djeci nešto pomoći. Uh-huh. I zaista uvijek je bilo tako da su se djeca meni povjeravala i da sam ja nastojala njima riješiti njihove probleme. Tako da možda sam se sjetila jedne rečenice Alice Miller, ako ste je čitali, koja kaže: ljudi koji u odrasloj dobi se bave pomagačkim zanimanjima su ljudi koji i u dječjoj dobi žele zadovoljavati i osjetljivi su na tuđe potrebe. Tako, odmah možemo vidjeti ko je mali humanitarac ili neki psiholog, da, tako da, nešto. Međutim, evo, to jesu neke nemile statistike i istraživanja da gotovo trećina djece je doživjela neke elemente nasilja, da li fizičkog i da li seksualnog zlostavljanja u obitelji, polovica gotovo emocionalnog. To je za nas kao društvo i uopće za suvremeni svijet zaista poražavajući podatak. Kolika je uopće snaga ljudskog duha i kapacitet za oporavak nakon tako teških trauma? Jesmo li svi u stanju se regenerirati i zapravo izaći iz tih teških drama kao pravi, zreli ljudi? Ja se uvijek toj djeci divim koju snagu imaju. I nikad ne volim kada tu djecu gledaju kao jadna djeca, jadne žrtve. Oni imaju silne snage. Oni zapravo prežive u toj svojoj tuzi, toj svojoj muci, da nikome ne govore, funkcioniraju u školi, funkcioniraju u obitelji i ja im se zaista divim. I često se sjetim dvije, tri rečenice Elizabeth Kubler-Ross, koja se bavila, psihijatrica koja se bavila traumom, tugovanjem, gubicima, koja je rekla: najljepši i najbolji ljudi su oni koji su doživjeli poraz, koji su upoznali tugovanje i gubitke, koji se bore svaki dan i našli su snagu da izađu iz tamnih dubina. Život im je dao iskustva koja su im dala empatiju, suosjećanje i ljubaznost. I rekla je: takvi divni ljudi se ne rađaju, oni se ne rađaju takvi, oni se takvima učine. Da, krasne rečenice. I zaista, evo, s tim lijepim rečenicama smo priveli i kraju emisiju. Dakle, nije teško je to, ali nije sve izgubljeno. I poruka, dakle, i djeci i odraslima koji se suočavaju s ovakvim teškim traumama, da zapravo izlaz postoji. Apsolutno. I da iz takve drame, iz takve traume može se stvoriti nešto i plemenito i lijepo i zapravo čovjek koji je izreo i funkcionalan. Apsolutno. Evo, doktorice Buljan-Flander, hvala na ovom inspirativnom razgovoru i gostovanju emisije Svom filmu. Hvala vama. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Svom filmu. Naša gošća bila je doktorica Gordana Buljan-Flander. Budite s nama ponovno u utorak u isto vrijeme. Lijep pozdrav.